najdraži su mi neki Disneyevi klasici, kao što su Pepeljuga, Snjeguljica, evo došla je tu kćer, pa može i ona reći koji je njezin omiljeni crtić. Češ reći koji je tvoj omiljeni crtić? Zlatokos. Pa animacija mi je zanimljiva zato što volim crtat, a animacija znači ima mnogo dijelova, to je znači stop animacija ili crtanje i dosta toga ja volim crtat. Filmsku grupu pohađam od 5. razreda osnovne škole i tamo je jako zanimljivo jer nas ima stvarno jako puno. Povukli smo učenike, to jest sudjeluju učenici 8. razreda koji žele. Sada smo, pošto smo mi 8. razred, pošto sljedeće godine odlazimo, počeli smo podučavati niže razrede. Znači to su 5. koji su sad došli, koje zanima i naše radionice vodi profesorica Mirjana Jukić i pedagogica Katica Šarić. Animirane filmove volim ponekad pogledati, najviše zato što imam klince koji gledaju animirane filmove, volim gledati i onda ja ponekad gledam s njima. Umjetnina u Muzeju suvremene umjetnosti. Pa među najdražima su mi radovi iz novih tendencija, odnosno radovi umjetnika koji su stvarali 60. godina 20. stoljeća. A meni